Poručenu umu i promislu Božjem, porukama bezakonika razapeste i pokuste.
ali Boga uskrisi oslobodivši ga grozote smrti, jer ne bijaše moguće da ona njime odmora. David doista za nje kaže, Gospodin mi je svaka pred očima, jer mi je s desna da ne postane. Stog mi se raduje srce i kliče jezik, pa i tijelo mi spokojno počiva. Jer mi nećeš ostaviti dušu u podzemlju, ni dati da pravednik tvoj tuleži u nebo. Pokazat ćeš mi stazu života, ispuniti me radošću lica svoga. Braćo, dopustite da vam otvoreno kažem. Praotac je David umro, pokopan je jednom među nama groba sve do današnjeg dana. Ali kako je bio prorok i znao da mu se zakletom zakle Bog plod utrobe njegove, posaditi na mjesto njegove. Unaprijed je vidio i navijestio uskrsnuće Kristovo. Nije ostavljen u podzemlju, niti mu tijelo tuleži u grobu. Toga Isusa uskrisi Bog. Svi smo mi tomu svjedoci. Desnicom dakle Božjom uzvišen, primio je od Oca obećanje, Duha Svetoga, i izlio ga kako i sami gledate i slušate. Riječ Gospoda. Čitanje prve poslanice Svetog Petra Apostola. Ljubljeni, pa god se nazivate njega koji nepristrano svakog po dijelu sudi, vrijeme svoga proputovanja proživite u bogobojaznosti. Da znate da od svog ispraznog načina života, što vam dolazi da miješe, niste otkupljeni nečim neraspadljivim, srebrom ili zlatom, nego dragocenom krvlju Krista, jagnjeca, nevena i bezmalna. On bijaše duše predviđen prije postanka svijeta, ali se očitava na kraju vremena, pred vas koji po njemu vjerujete u Boga, koji ga uskrisi od mrtvih, te mu dade slavu da vjeruje našim nadam u tom Bogu. Primiti će dar treće božanske osobe. A što činimo, dragi mladi, kad primamo nekakav poklon? Kad primamo dar? Imamo zadatak otvoriti taj dar. Dakle, ako nas dar zanima, ako nam je važan taj dar, onda je važno da onu kutiju ili omot skinemo, maknemo i vidimo što je sadržaj tog dara. Evo, to ćete upravo vi danas biti pozvani učiniti. Otvoriti paket Božjega milosrđa, otvoriti 7 darova Duha Svetoga i te darove pokušati živjeti u svom životu. Evo, dakle, nismo zaslužili Božji dar i koji puta ga nismo svjesni, ali ono što smo pozvani jest ne biti nezahvalni prema Božjem daru, nego upravo suprotno, živjeti taj dar, unijeti ga u svoj život, otvoriti ga i dijeliti sa drugima. Pa što bi to konkretno značilo? Evo danas, kada postajete punopravni članovi Katoličke crkve, danas kada primate biljeg, pečat treće božanske osobe, biljeg koji ćete nositi do kraja svog zemaljskog života, pozvani ste samo jedno, biti sa Isusom na njegovom putu. Dopustiti Isusu da bude dio vašeg života. Ne samo kada dođu nesreće i nevolje, ne samo kada dođu oluje i bure života, nego i kad ste radosni i kad ide dobro u životu. Dakle, odvojiti tu jednu minutu u jednom danu da se Bogu zahvali za sve ono što imam sada. Jedna minuta nije previše. A u toj jednoj minuti mogu Bogu otvoriti svoja vrata. Evo danas, kada sjednete za obiteljski stol, ti si krizmani, ti si krizmanica, ti počni danas u ime Oca i Sina i Duha Svetog, amen. Ti blagoslovi jelo. Od danas je to tvoj poziv.
Ma, jedan sat tjedno dati za Boga, kako je divno rekao roditelj, citirajući župnika, bez obzira kad legneš, ali doći u crkvu i preko ljeta i po onoj najvećoj vrućini, odvojiti sat vremena za Boga, ma nije puno. Svak od nas to može. Radimo kroz jedan i dobre i loše stvari, i dosadne i zanimljive, i vrijedne i korisne i one beskorisne. Ali odvojiti sat vremena, ma ne za Boga, nego za sebe, za one darove Duha Svetoga, da ih Bog u meni u svakoj Euharistiji ojača, osnaži, znači otvoriti dar sa neba, evo počevši od današnjeg dana. Čuli smo u Evanđelju kako su dvojica Isusovih učenika bili tužni, razočarani. Imali su žalosno iskustvo Velikog petka, svog učitelja kojeg su jako voljeli. Zadnji put su ga vidjeli na Golgoti, na križu raspetoga. I kako ne bi bili razočarani, kad su imali nadu da je on taj koji će donijeti mir, ljubav, radost, da je on taj koji će biti Mesija i osvojiti svijet, a oni su ga svojim ljudskim očima zadnji puta vidjeli na Golgoti. Kako ova dvojica učenika podsjećaju na ljude ovog našeg vremena, koji se razočarani iz Jeruzalema vraćaju prema Emausu ili nekim drugim gradovima. Kako ova dvojica učenika u besmislu života raspravljaju kako je zlo dominantno, kako je zlo pobjedilo, kako zlo dominira ovim svijetom. Kako ova dvojica učenika podsjećaju i na sve nas, koji puta kada u svojim sumnjama besmisleno hodamo i tumaramo stazama ovog života bez Boga. A onda prema Lukinom evanđelju nastaje jedan preokret. Dolazi Isus Krist kao stranac među njih. Tumači im sveta pisma i kaže evanđelista Luka, srce im je već zaigralo. A onda kada lomi kruh, prepoznaju ga, prepoznaju da je to živi, uskrsli Bog koji je prisutan na stazi njihovog lutanja, na stazi njihovog života. Draga braćo i sestre, dragi krizmanici, Bog samo jedno želi, biti u vašoj blizini. Ne da ga ostavite gori negdje na nebu, ne da ga ostavite samo ovdje u crkvi, ne da ga držite samo u onim trenucima kad vam je teško, kad je težak ispit u školi, da ga molite, Bože, Bože pomozi. Bog želi u svakom trenutku biti na vašoj stazi, želi hodati s vama, želi vam pomagati, želi rješavati vaše mladenačke brige i probleme i izazove, ma želi biti ono što jest, uskrsli, prisutni, svakodnevni Bog vašeg života. A vi, potaknuti darovima koji ćete primiti za koji trenutak, samo jedno trebate, odgovoriti na njegov dar i pustiti ga u svoj život. Ma kako je čudno da mladi danas za idole uzimaju ljude, i sportaše, i glazbenike, i influencere, i ne znam već prema tematici, prema interesu, koga stavljaju kao uzor svog života. A vidi, ima jedan koji ti je život darovao, ima jedan koji ti je dao sve darove za koji put postaneš nesvjesno nezahvalan. Ima jedan koji ozbiljno računa na tebe, a zove se Isus Krist. Sve možeš u životu izgubiti, sve može nestati u životu, ali draga krizmanice, dragi krizmaniće, nemoj izgubiti Isusa Krista, nemoj izgubiti Boga. Bog je jedino bogatstvo i blago onome koji u ranoj dobi svoga života shvati da je darovan, da je primio dar sa neba koji mora otvoriti i dijeliti s onima koji su nesretni bez Boga. Najveća nesreća ove dvojice učenika bila je što su mislili da lutaju sami stazama ovoga svijeta. Evo, nemoj ponoviti tu pogrešku. Isus želi biti dio tvoga mladog života. Amen. Sada se ustanimo, odrecimo se zla i ispovjedimo svoju vjeru. Odričete li se Sotone i svih djela i zavođenja njegovih? Vjerujete
vjeruju u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje. Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova jedinorođenoga, Gospodina našega, rođenog od Marije Djevice, koji je trpio i bio pokopan, uskrsnuo od mrtvih i sjedi s desna Ocu? Vjerujete li u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji se kao apostolima na dan pedesetnice danas po sakramentu potvrde na poseban način daje vama? Vjerujete li u Svetu Crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? To je vjera naša, to je vjera Crkve, nju ispovijedamo i njome se dičimo u Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Pomolimo se, predragi Bogu, Ocu svemogućemu, kada ovu svoju posinjenu djecu, koja su već u krstu na novo rođena na život vječni, dobrostivo izbije Duha Svetoga. On neka ih utvrdi obiljem svojih darova i svojim pomazanjem služit će Kristu, Sinu Božjemu. Svemogući Bože, Oče Gospodina našega Isusa Krista, Ti si ove svoje sluge, oslobađajući ih od grijeha, nanovo rodio iz vode i Duha Svetoga. Pošalji im, Gospodine, Duha Svetoga branitelja, daj im Duha mudrosti i razuma, Duha savjeta i jakosti, Duha znanja i pobožnosti i ispuni ih Duhom svoga straha, po Kristu, Gospodinu našemu. Marko, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Lovre, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Matija, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Roko, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Mihaele, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Pate, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Karlo, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Marina. Marina, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Patricija. Patricija, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Ana, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Adriana, primi pečat dara Duha Svetoga, mir tebi. Petra. Petra, primi pečat dara Duha Svetoga, mir tebi. Aurora. Aurora, primi pečat dara Duha Svetoga, mir tebi. Lucija, primi pečat dara Duha Svetoga, mir tebi. Katija, dođi mi bliže. Katija, primi pečat dara Duha Svetoga, mir tebi. Franko. Franko, primi pečat dara Duha Svetoga, mir tebi. Željko. Željka, primi pečat dara Duha Svetoga, mir tebi. Marina, primi pečat dara Duha Svetoga, mir tebi.
Paula, primi pečat dara svetoga. Mir te. Eva, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Josipa, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Anđela. Malo bliže. Anđela i Vanja. Anđela, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Mika, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Danas bi vas, dragi krizmanici, želio i pohvaliti. Znam da smo ovo vrijeme, kroz ovo vrijeme išli na živce, možda nekada jednim drugima, ja vama i vi meni, i da je bilo i natjeravanja, da morate dolaziti na svetu misu, ali sinoćna ispovijed koje ste pristupili, meni je dala nadu da će od vas nešto ipak biti. Vaša iskrenost je nešto što možete nositi kroz život i mnogi stariji u ovoj crkvi, kršćani, bi se mogli pred vama posramiti i od vas učiti kako se dolazi na svetu ispovijed, kako se ispovijeda. I zato i ta ispovijed jučer je bila i meni škola. Budite ponosni. Evo, hvala vam na tome i na tom iskustvu. Pozivam vas da osluškujete što Bog hoće, što Bog traži i što Bog daje vašem životu iz dana u dan. Pokojni Papa Benedikt XVI uvijek je ponavljao kako Bog, Isus, ne oduzima ništa, a daje sve. U životu blažene djevice Marije imamo svjedočanstvo toga. U Mariji imamo putokaz sigurne nade. Živite uvijek pod plaštem i pod zaštitom naše Majke Božje od staroga grada. Danas se spominjemo i kalendarski mučenika svetog Jurija, koji je zaštitnik ovog našeg grada, pa svima od srca čestitam za naš dan. Neka nas sveti Juraj i dalje štiti i zagovara. Hvala našem generalnom vikaru, prečasnom Donati Soriću, koji je podijelio u ime crkve ovaj sakramen našim mladima. Naši krizmanici sada će mu predati prigodni poklon. Neka je svima blagoslovljen ovaj današnji dan i ova nedjelja.